Jednom sam razgovarao sa jednim profesorom vizantijske istorije na Sorboni, koji je porijeklom naš čovjek. I pitao sam ga kako to da mi na jugu uvijek patimo od toga da ne možemo da budemo razvijeni kao mi na sjeveru. I on mi je dao jedan mnogo lijep odgovor. Rekao je, pa vi ste kolijevka. Jesi ti vidio nekad bogatu kolijevku? Ona je uvijek jednostavna. Njoj ako neku onu džinđuvu dodaš, ti vidiš da je to dodatak. Ali kolijevka je uvijek topla i miriše. I ja sam od tog trenutka uvijek nekako, kad putujem na jug, imao osjećaj da se vraćam toj kolijevci, da se vraćam ognjištu. Da idem tamo gdje nekako život miriše, je pulsira.